Zanimljivo je kako su se u hrvatskoj povijesti 20. stoljeća našla dvojica političara istoga imena čija se djela često brkaju i zbunjuju javnost. Obojica su imala isto ime i prezime i još k tomu titulu doktora, te bili pravaši. No tu svaka sličnost prestaje. Dok je jedan Ante Pavelić bio doktor prava i kasnije poglavnik Nezavisne države Hrvatske, drugi je Ante Pavelić koji je umro 11. veljače 1938. po profesiji bio zubar. Da bi se razlikovali, ponekad ga se u literaturi i navodi kao doktor Ante Pavelić zubar. Taj je hrvatski političar rođen 1869. u Gospiću, doktorirao medicinu u Beču, a radio u Zagrebu. Kao član Čiste stranke prava bio je od 1906. zastupnik u Hrvatskom saboru. Nezadovoljan proaustrijskom politikom predvodnika stranke Josipa Franka, priključio se frakciji Mile Starčevića, koja je nakon aneksije BiH osnovala Starčevićevu stranku prava, po Mili nazvanu Milinovci. Ta je pravaška skupina odbila pružiti bezuvjetnu potporu Austriji te sudjelovati u protusrpskoj hajci koja je kulminirala u veleizdajničkom procesu. Nakon smrti Mile Starčevića, Ante Pavelić je postao predsjednik stranke, prihvativši ideju južnoslavenskog ujedinjenja, ali uz očuvanje kontinuiteta hrvatske državnosti. Kao potpredsjednik Narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba bio je 1918. predsjednik izaslanstva koje je u Beogradu trebalo dogovoriti ujedinjenje s Kraljevinom Srbijom. Zbog pritiska Svetozara Pribičevića i sve nepovoljnijih vijesti iz zemlje, Ante Pavelić je pred prijestolonasljednikom Aleksandrom pročitao adresu i bezuvjetno pristao na ujedinjenje. Tim se činom upisao u hrvatsku povijest, ne baš suviše sretno, jer je Hrvatskoj ubrzo nametnuta velikosrpska hegemonija. Sljedećih godina političara zubara svojim je djelima i nedjelima nadmašio imenjak i prezimenjak poglavnik NDH dr. Ante Pavelić, s kojim se često brka.